Kaos ne prestaje, a ostalo je samo nepune dve nedelje do velikog finala. Sinoć u Beloj kući nastao je opšti haos kada je unutra ušao Milan Milošević kako bi započeo emisiju pretres nedelje. Očekivano jedina tema večeri bio je odnos Mione Jovanović i Stanislava Krofaka, kao i Mionina veza sa Ša koja je postala upitna nakon što je dve noći provela u hotelu sa bivšim dečkom. Osim ovo troje aktera, u cijelu priču je uključena i Maja Marinković koja je već izvesno vreme pokušava da ostvari dublji odnos sa Stanislavom, ali bezuspešno. Lošević je sinoć za crnim stolom iz tog razloga podigao i Maju kako bi javno iznala svoj stav o cijeloj situaciji. Onda su se stvari dodatno zakomplikovale jer je voditelj spomenuo mionine roditelje. On je meni obećao da neće pričati. Rekao mi je da ga ona kao partnerka ne interesuje. Šta to znači? Nisam ja ta koja je živela kod nekog devet meseci. Iz te kuće došla u realiti i imala odnose sa tada oženjenim čovjekom. Započela je maja. Njena mama, Mionina, zove njega Čika ša, rekao je Milošević. Ma ne interesuje me ni ona ni njena mama, ja pričam svoje. Kaže, spantera na kera, rekao je Milan izazvao havariju u nenadovoj ne glavi, koji je odmah morao da reaguje. Šta je rekla zaurlala je miona? Da si spavala s pantera pa na kera, odgovorio je Milan. Ovo već moraš malo znaš, ako meni njeni roditelji nazivaju psom. Pa onda da uputim ja njima neku reč, Vileneo je ša. Srediću ne ja ću to da rešim, poručila mu je miona.